1936. godine svjetski rat je pred vratima, već se i ratuje diljem Europe, a olimpijske igre dolaze zapravo izvor tog rata u nacističku Njemačku. Te dvije igre su igre krajnosti. S jedne strane su to vjerojatno najbolje organizirane olimpijske igre ikad u povijesti i dugo godina, desecima godina nakon njih, su služile zapravo kao model organizacije olimpijskih igara. Olimpijski plamen, prenošenje olimpijskog plamena i paljenje olimpijske baklje jedno su od najvećih znamenitosti olimpijskih igara i ceremonije svečanog otvaranja. A najveću svečanost u tom smislu dogodila se na olimpijskim igrama u Berlinu, kada je po prvi puta u povijesti štafetno prenošen olimpijski plamen do mjesta održavanja olimpijskih igara, odnosno otvaranja olimpijskih igara, a prije toga je olimpijski plamen upaljen na način na koji je ostao tradicionalno paljenje olimpijskog plamena do danas, dakle konkavnim zrcalima u Antičkoj olimpiji, na mjestu gdje su se održavale Antičke olimpijske igre, ispred Herinog hrama. Po prvi puta u povijesti atletike i sporta na veliku scenu svjetske atletike stupaju crni sportaši predvođeni Jesseom Owensom. Jesse Owens je u sportskom smislu obilježio te olimpijske igre. Postigao je sjajne rezultate, osvojio je 4 zlatne olimpijske medalje na tim igrama, a ostala je do danas zapravo ta priča o Hitleru i njegovom napuštanju stadiona za vrijeme osvajanja medalja ili postizanje uspjeha Jesse Owensa. Međutim, ona kako danas se i koliko se danas zna ne drži vodu u tom smislu, jer je Jesse Owens sam rekao da je mahnuo Hitleru, da mu je Hitler odmahnuo, a Hitler nije pozdravio niti čestitao niti jednom sportašu posebno za osvajanje olimpijskih medalja, pa tako nije ni Jesse Owensu čestitao. A naime ili čak što više, sam Jesse Owens je rekao da se u Njemačkoj i u Berlinu osjećao puno bolje nego tada u svojim Sjedinjenim Američkim Državama, jer se mogao slobodno, na primjer, koristiti javnim gradskim prijevozom ili šetati ulicama Berlina nesmetano, što tada zbog rasističkih zakona u Sjedinjenim Državama nije mogao. Zanimljivosti vezane uz te olimpijske igre u Berlinu jest da je zlatnu olimpijsku medalju osvojila najmlađa natjecateljica u povijesti i ostala je najmlađa do današnjih dana. Bila je to Amerikanka Marjorie Gestring, koja je osvojila zlatnu olimpijsku medalju sa 13 godina u skokovima u vodu. A na istim tim olimpijskim igrama sa 12 godina, doduše brončanu medalju, ali najmlađa osvajačica medalja uopće u povijesti olimpizma, bila je Dankinja Inge Sørensen, koja je tu svoju medalju brončanu osvojila u plivanju. Velika novina olimpijskih igara u Berlinu bile su i televizijske kamere. Odnosno, po prvi puta u povijesti olimpijske igre su bile prenošene. Ne na televizijske prijemnike, jer tada još nije puno bilo, ali njemački propagandni stroj, želeći iskoristiti olimpijske igre za svoje potrebe, za svoju propagandu, je prenosio događanja sa Berlinskog stadiona i ostalih lokacija gdje su se održavala sportska natjecanja u 25 dvorana i prostora velikih ekrana koji su bili posebno namijenjeni za tu svrhu. Olimpijske igre u Berlinu ostale su zapisane u povijesti po mnogo događanja i mnogo stvari. A tome je vjerojatno najviše pridonio sjajan dokumentarni film koji je ostao kao svjedočanstvo događanja na olimpijskim igrama. Dokumentarni film pod nazivom Olimpija, redateljice Leni Riefenstahl. To se danas smatra jednim od najboljih dokumentarnih filmova ikada snimljenih u povijesti uopće na tematiku sporta.